Večer svima. Evo, možemo lagano započeti. U ime Umjetničke galerije zahvalili bismo vam se što ste došli. Samo uvodnu riječ imat će naš ravnatelj Tonko Smokvina, a nakon njega kustos izložbe Feđa Gavrilović. Reći će vam nešto o ovom značajnom umjetniku, o postavu izložbe, kako je došlo do ideje za ovu izložbu i evo svim detaljima koje ćete kasnije naravno pogledati u izložbi. Evo, ravnatelju, izvolite. Dobar večer, gospođe i gospari. Zahvaljujem na vašem dolasku u Umjetničku galeriju Dubrovnik. Prošlu godinu zaključili smo sa retrospektivnom izložbom velikana dubrovačkog i hrvatskog slikarstva Antunom Maslom. Jednako tako ovu godinu započinjemo sa jednim od najznačajnijih imena modernog, postmodernog i suvremenog slikarstva, akademikom Đurom Sederom. Nažalost, gospar Đuro Seder večeras zbog viroze nije u mogućnosti prisustvovati izložbi otvorenju, ali to ne umanjuje zaista ovu sjajnu izložbu. Pozdravljam kustosa izložbe gospara Feđu Gavrilovića, također našu kustosicu Jelenu Tamiđiju, koja je autorica postava večerašnjeg. Gospar Đuro Seder bio je član grupe Gorgona. Početkom 70. priklana se ekspresionističkoj gesti, boji, s naznakama figuralnosti kojega do danas krase i smatra se začetnikom nove slike u hrvatskoj umjetnosti. Ovo je njegovo prvo predstavljanje u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik i treće predstavljanje u gradu Dubrovniku. Prvo je bilo dane 1986. godine u galeriji Sebastijan, potom 2000. godine u galeriji Clarisse. Na izložbi su izložena 53 djela koja su nastala u razdoblju od 1975. pa sve do danas, koja su zastupljena teme kao portret, autoportret, čovjek i okruženje, tehnologija i čovjek i naravno sakralne teme o kojima će nešto više reći i kustos izložbe gospar Feđa Gavrilović. Izložbu su omogućili grad Dubrovnik i Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, kojim s ovim putem zahvaljujem. Jednako tako zahvaljujem se našim vrijednim tehničarima koji uvijek odrade sjajno svoj dio posla. Hvala vam. Dobar večer svima, hvala svima što ste došli. Sve odrednice o Sederovom slikarstvu ravnatelj Umjetničke galerije Dubrovnik je već rekao, tako da nema ih smisla ponavljati. Mogu samo zahvaliti Umjetničkoj galeriji što je ostvarila ovu izložbu i što smo zapravo zajedničkim nekako idejom i trudom došli do toga da Đuro Seder, zaista, evo, meni je jedan od ponajdražih hrvatskih slikara, ima izložbu u ovako zahvalnom i velikom prostoru. Izložbu koja pokazuje njegovo stvaralaštvo od 70. do danas, a uz sve te povijesne umjetničke odrednice, ono glavno što treba reći za njega, da je to stvaralaštvo puno vitalizma, stvaralaštvo puno života i divljenja svakom segmentu ove stvarnosti. Iako Đuro Seder večeras, nažalost, nije mogao doći s nama, zbog toga se ispričava, umjesto njega došao je njegov vrlo bliski prijatelj, tu je s nama Nediljko Pajić, tako da on je dio naše ekipe koja je došla u Dubrovnik, dio delegacije velikog umjetnika Sedera. Iako, kažemo, nije s nama, njegova prisutnost pršti sa tih platana i sa njegovih crteža. Crteža također koji su nastali između 70. i 90. i koji su naprosto pokazuju ono kako sam u galeriji Forum, kad sam imao njegovu izložbu, nazvao nesputana linija. Seder često koristi riječ glupo, blesavo, u nekom najsimpatičnijem i najpozitivnijem smislu. Ta blesavost njegovih slika, kako sam kaže, je upravo ta nesputanost, upravo ta neposredan odnos sa životom, prema životu, odnos koji je neopterećen bilo kakvim intelektualiziranjem i odnos koji je neopterećen bilo kakvim očekivanjima. Upravo zbog te neopterećenosti očekivanjima, efekt, učinak tih slika je izrazito snažan. U ovom prostoru oni djeluju također snažno i za to se svakako treba zahvaliti prvenstveno Jeleni Tamiđi, koja također, nažalost, nije s nama večeras, i tehničkoj službi, naravno, Umjetničke galerije Dubrovnik. Toliko od mene. Mogu reći samo da uživate u slikama Đure Sedera.